Na koje ste sve načine održavali satove tjelesne i zdravstvene kulture tijekom online nastave? Online nastavu sam održavala putem aplikacije, odnosno platforme Microsoft Teams, koristeći razne sadržaje. Moram priznati, bilo je prilično teško osmisliti i biti jako kreativan da bi zainteresirali djecu i što više ih motivirali za tjelesno vježbanje, koje znamo da je u ovoj situaciji od iznimne važnosti, jer tjelesno vježbanje utječe na zdravlje, jača imunitet svake osobe, zajedno naravno uz prehranu. A sadržaji, naravno, to nisu bili sadržaji koji smo mogli odraditi sa planom i programom, nego smo uključili kreativnost. Bilo je tu različitih vježbica, snimanja video sadržaja, koristeći nekakve prijedloge raznih učenika, ali kažem vam, jako teška motivacija kod djece, zatvoreni su bili u svojim prostorima i odvojeni od onog što najviše vole, a to je kretanje.